zahtjevom udružene oporbe predložene socijaldemokratskom partijom koja ovog puta zahtjeva opoziv ministra zdravstva Vilija Beroša. To je, dakle, nakon 10 dosadašnjih neuspješnih pokušaja 11. koji će završiti na isti način. Mislim, to oporba i zna i shvaća i zapravo javno komunicira. Dakle, ovo je sport koji oporba prakticira redovito. Nismo očekivali da će se s tim nastaviti u ovo predizborno vrijeme. Naravno, to se i obistinilo. Oporba ne očekuje da će taj njihov zahtjev biti prihvaćen. I s pravom to ne očekuje, ćemo mi podržati našeg ministra koji je pokazao, koji najbolje poznaje sustav u kojem se radi, čiji oni smjenu traže, koji je taj sustav vodio u vrijeme kad je taj, on bio najnapregnutiji i jako dobro upadao sa svim njegovim dobrim lošim stranama i spreman je napraviti potrebne promjene čim ova situacija sa pandemijom prođe. Vi znate da smo imali u zdravstvu samo zbog pandemije dodatnih 2,5 milijarde troškova, tako da nije realno da u ovo vrijeme dok organiziramo procipljivanje našeg stanovništva, cilj nam je da on bude procipljen u više od 50% u što kraćem roku, da mi sada ulazimo u ovakve operacije koje nam oporba sugerira. Ja sam li siguran da će ministar biti ministar i da iduće 3 godine. Na temelju što se tiče ovakve argumentacije za njegov odlazak sam siguran. To je jasno svim političkim akterima, ja bih ovdje htio postati na sljedeću stvar. Prvo, Hrvatska demokratska zajednica nikada nije dovodila u pitanje ustavne ovlasti predsjednika Republike Hrvatske. Predsjednik Republike je ovdje predlagatelj, a konačnu odluku donosi Hrvatski sabor i parlamentarna većina. Podsjetit ću vas da je predsjednik Republike u veljači ove godine na to pitanje odgovorio da on već duže razmišlja o tome koga će predložiti za predsjednika Vrhovnog suda, da se o tome konsultira, da će to biti osoba koja odgovara njegovim kriterijima i koja će biti u stanju dobiti potporu i parlamentarne većine i oporbe u saboru i da to mora biti osoba koja će biti kompromis. Sada slušamo da ćemo se čerati do kraja. Dakle, to je potpuno jedna promjena politike Davorina Milanovića na koju Hrvatska demokratska zajednica sigurno nije utjecala. Je li na to utjecala jedna čvrsta pozicija parlamentarne većine u Hrvatskom saboru s kojom se neki ne mogu kombinirati, to je drugo pitanje. Obzirom da ne želim ulaziti, isto sam informiran kao vi i vi iz medija. Dakle, za Hrvatsku demokratsku zajednicu je ono što je važno, a to je da je Hrvatska banka za obnovu i razvoj, HBOR, da je kredit dao po svim pravilima, a ostale izvedenice iz tog slučaja ne želimo komentirati, jer nisam dovoljno vas ne mogu. A što je s ministrom Marićem, je li vama normalno da vam kaže sastanak? Sad sam vam govorio, dakle, rekao sam šta nam je važno, a ostalo, mislim, čitamo u novinama, bilo bi neozbiljno da to sada komentiramo. Ma je li normalno da ministar financija se sastaje s privatnim poduzetnicima oko kredita, a on je član nadzornog odbora? Pa ja ne znam oko čega su se oni sastali, prema tome ne znam, nisam bio tamo, dakle nisam nazočio tom razgovoru, ja ne znam koji predmet razgovor, ja mogu vam komentirati pretpostavku o čemu su oni razgovarali, dakle nemojte se ljutiti, to jednostavno nisam u stanju. Ali dobro, je li vama normalno ovako lobiranje? Dakle, nema praktički jedne osobe u vladi do koje njih dvije nisu došle. Za interes jednog privatnog poduzetnika. Dakle, ponovit ću, važno je dakle, da je kredit koji je dobiven, privatna tvrtka dobila, da je prošao sve procedure i da su u